Mi smo se danas okupili da obavimo dženazu namaz, ispratimo bolji svijet našeg brata, akademika Rahmetli Abdullaha Sidran. Allah Đelešanuhu je darovatelj života, Allah Đelešanuhu daje smrt i ponovo će proživjeti svakoga od nas. Dženazu namaz predvodiče Reis Ulema Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, dr. Hussein. Šta to radiš, sine? Sanjam, majko, kako pjevam, a ti me pitaš u mome snu, šta to činiš, sinko? O čemu u snu pjevaš, sine? Pjevam, majko, kako sam imao kuću, a sad nemam kuće. O tome pjevam, majko. Kako sam, majko, imao glas i jezik svoj imao, a sad ni glasa, ni jezika nemam. Glasom koga nemam, u jeziku koga nemam, o kući koju nemam, ja pjevam pjesmu, majko. Ovečice, međice, haj studena vodice. Ja ne ronem, da tonem, haj već ja ronem, da vidim, već ja ronem, da vidim, hoće mene žaliti, aj te iz vode vaditi. Dođe brata, baci kamen, pa ode. Dođe sestra do vode, aj malo staja, pa ode. Na među
ja se uzeh za mrežu. Aj, pa izađoh na među. Aj, pa izađoh na mjera. Nasred Sarajeva i u kolu dvije sestre mlade i u kolu dvije sestre. Znade, osim